Jedina osoba koja se jučer sama javila u općoj bolnici Pula zbog sumnje na koronavirus jer je došla sa rizičnog područja, nije pozitivna na taj virus. Rekao je to danas u Puli ravnatelj Županijskog zavoda za javno zdravstvo Aleksandar Stojanović. Drugim riječima, u Istri zaraze još nema. Osim toga, kako je naglasio ravnatelj, došlo je do proglašenja novih rizičnih područja. Naime, još dvije talijanske pokrajine stavljene su na listu rizičnih. To su pokrajine Piemont i Emilija Romanja. Možda vaše pitanje može biti zašto svako toliko. Znači, te kad su određenim regijama, pokrajinama A vidi grupiranje oboljelih, onda se određena pokrajina, odnosno regija A, proglasi kao rizično područje. A osim te dvije pokrajine u Italiji, kao rizična područja su Nova, Hong Kong i Singapur. Ok, oni su malo udaljeni od nas. Znači, sve osobe koje dolaze iz navedenih rizičnih područja prolaze po onom protokolu o zdravstvenom nadzoru i ovisno o tome i kakvog su stanja i šta se procijeni na granicama, dobivaju rješenje o zdravstvenom nadzoru. To je recimo jedna promjena u odnosu na ponedjeljak. Još jedna novost je ta da se održala sjednica Nacionalnog stožera za civilnu zaštitu, gdje je odlučena aktivacija županijskih stožera. To znači da oni preuzimaju način upravljanja i komunikaciju vezanu za slučaj koronavirus. Opća bolnica Pula je danas donijela odluku o zabrani posjeta. Ta odluka je isključivo preventivna i odnosi se na zaštitu pacijenata koji su tako zdravstveno opterećeni određenim drugim stvarima da bi ih zaštitili. Opća bolnica Pula će iskomunicirati sa vama i sa svima ostalima način na koji će se dobivati informacije o stanju pacijenata, odnosno sa njihovim obiteljima. Sav drugi hladni pogon opće bolnice Pula ide nesmetano. Naručivanje, obavljanje pregleda i sve ono što je dogovoreno, znači u tom dijelu nema nikakvih iznimaka ni nekakvih promjena u tom dijelu. Jedan od tehničkih zadataka, kako je rekao načelnik stožera civilne zaštite Istarske županije Dino Kozlevac, jest pronaći mjesto za eventualnu karantenu ako slučajno dođe do eskalacije problema. A osim toga... Mogu samo potvrditi da su danas došla 3 kontejnera na granicu. Znači, oni se opremaju na graničnim prelazima i oni će poslužiti svrsi, a njihova svrha je da sanitarni inspektori obavljaju trijažu, odnosno trijažu, da, kako se to stručno zove. I dalje onda će se to sada, što se tiče policajaca, i izvijestili su nas na stožeru da oni obavljaju svoj posao bez problema. Sanitarna za sada obavlja po dogovoru. Jučer je na stožeru rekao ako će biti problema negdje u funkcioniranju, doći će do premještanja sanitarnih inspektora iz cijele države na ovaj granični dio koji je na neki način najugroženiji, odnosno najinteresantniji što se tiče ovoga problema. Ti se kontejneri nalaze na prijelazima Kaštel, Plovanija i Požane.